Raduje me da smo se danas okupili na mednom doručku povodom svjetskog dana pčela, ovdje u kući meda u Danilovgradu. U Sloveniji smo svjesni, isto kao i u Crnoj Gori, značaja, važnosti pčela i pčelarstva za društvo u cjelini. Slovenci smo poznati kao narod pčelara, a pčelarstvo je jedna od najstarijih i najtradicionalnijih djelatnosti kod nas. Pčelarstvo je isto tako i sastavni dio naše kulture, kulturne baštine. Možemo se pohvaliti sa svojom zaštićenom pčelom, koja se zove kranjska pčela, odnosno kranjska sivka, koja se vjekovima prilagođavala našim uslovima. Također se možemo pohvaliti i sa svjetski poznatim pčelarima, kao što su Anton Janša, Peter Pavel Glavar i Janez Anton Skopoli, koji su unaprijedili pčelarstvo kod nas pa i šire u svijetu. Svjesni smo bogate i dragocjene baštine, ali moram da kažem da nije svugdje tako. Mnogi još uvijek prirodu smatraju kao nešto što se samo obnavlja, nezavisno od naših aktivnosti. Analize pokazuju da od pčela zavisi svaka treća kašika svjetske hrane. Pčele i pčelarstvo predstavljaju značajan dio privrede svake države, utiču na zdravlje ljudi kao i na ekološki balans. Globalna akcija za zaštitu pčela je izuzetno važna, zato smo pokrenuli međunarodnu akciju za zaštitu pčela, koja se odmah na početku i pridružila i podržala Crna Gora kao značajan i jako važan partner. Sa podrškom Crne Gore i većine država članica UN, 20. maj je proglašen Svjetskim danom pčela. Svrha Svjetskog dana pčela je ukazati na značaj i važnost zaštite pčela i pčelarstva za ekonomiju i poljoprivredu. Osnovne poruke su da slavimo zajedno i da uradimo nešto dobro za samu panogu. Samo proglašenje 20. maja za dan pčela nije dovoljno. Potrebno je jačati svijest ljudi i poboljšati uslove za opstanak pčela, a samim tim i za opstanak ljudi. Poznata izreka Alberta Einsteina je: kad će nestati pčela sa lica zemlje, čovečanstvo će preživjeti samo još 4 godine. Kakve su onda konkretne aktivnosti u buduće? Mnogo toga možemo napraviti sami, nezavisno od drugih, preko obrazovanja i osposobljavanja mladih pčelara, sa sađenjem biljke od kojih pčele proizvode med, sa povećanjem istraživanja na području pčelarstva, ukidanjem upotrebe fitofarmaceutskih sredstava, sa podrškom ekonomije koja nije štetna za prirodu i sa smanjenjem štetnih emisija i uvođenjem zelenih tehnologija. Saradnja na globalnom i lokalnom nivou je zbog toga neophodna, jer istraživanja pokazuju na smanjenje populacije pčela u svijetu. Slovenija već uvodi 3-godišnje programe na području pčelarstva, subvencije u okviru programa razvoja ruralnih područja, financiranjem javne savjetodavne službe, financiranjem javne zdravstvene službe, usvojene su adekvatni zakoni za zaštitu pčela i informisanje javnosti. Ove godine formirana je i Slovenačka pčelarska akademija, koja širi međunarodnu aktivnost sa akademskim i istraživačkim institucijama u svijetu. To su samo neke aktivnosti koje sprovodimo u Sloveniji na području pčelarstva. Siguran sam da će ovo naše druženje današnje doprinijeti još intenzivnijoj saradnji između Slovenije i Crne Gore, pogotovo na području pčelarstva i poljoprivrede.